Hvala Isus i Marija, dobrodošli u Izdvojeno petkom. U današnjoj emisiji odlazimo u đakovački kraj prepun zlatnih žitnih polja. U tamošnjoj općini Drenje smjestila se župa Svetog Mihaela Arkanđela, čija je povijest dugo bila neistražena, a u njezinu se proučavanju posebno angažirao pokojni župnik Antun Dević. Zanimljivo je da se u župnoj crkvi nalazi grob župnika Petra Rogića, a župljani se posebno ponose činjenicom da je njihova župa dala i biskupa. Općina Drenje smjestila se u sjeverozapadnom dijelu Đakovštine, na mjestu gdje se istočne padine Krndije utapaju u đakovački ravnjak prepun zlatnih žitnih polja, opisano je na službenim internetskim stranicama općine Drenje. Tamošnja župa posvećena je Svetom Mihaelu Arkanđelu, a zanimljivo je da dugi niz godina na neki način nije imala svoju povijest, odnosno bilo je teško doći do tih podataka jer se nije pisala župna spomenica. Pokojni župnik Antun Dević stoga se angažirao i kao poklon župi istražio njezinu povijest, na kojoj se, ističe sadašnji župnik Željko Čabaj, može temeljiti njezina sadašnjost i graditi budućnost. Evo ovdje sam došao u mjesecu srpnju 2017. godine, dakle to je već sad punih 7 godina i stanje u kojem sam zatekao ovu župu nije baš bilo sjajno. Dakle, župa je bila i pastoralno i u svakom pogledu zapostavljena. Trebalo je tu uložiti puno rada da se župa malo oživi. Mislim da smo uspjeli, evo, barem pastoralno oživiti ovu župu, dakle kroz razne susrete, dakle susrete mladih, susrete krizmanika, prvopričesnika, evo susrete čitača, pjevačke probe, zatim evo kroz štovanje zavjetnih dana, štovanje prvih subota u mjesecu, kroz molitve za svećenička i redovnička zvanja, kroz evo, razna hodočašća koja organiziramo tijekom svake godine, kroz procesije, evo, tijelopsku procesiju, kroz selo i procesiju koju smo uveli na svjetnicu uveče po zagovoru svete Eleuterije, dakle u noćnim satima. Što se tiče povijesti same župe, dakle župa Drenje, prvi zapisi u spominju negdje s početka 15. stoljeća, dakle 1400 i neke godine, imamo dva dokumenta u kojima se navodi Drensko brdo i navodi se Drenje kao biskupijsko dobro. Sama riječ Drenje označava dakle biljku koja je nama svima poznata, to je dren ili drijenak, pa bi onda nekakva zbirna imenica po kojem je ovo selo i dobilo naziv Drenje. I zatim iz toga izvedena imenica Drenjanština za svih 12 sela naše župe, odnosno općine koje, o kojoj govorimo. Zanimljivo je ovdje napomenuti što se tiče nekakvog vjerskog života da se prije ustroja same župe, dakle prije uspostavljanja i izgradnje župne crkve, spominje u spisima, iako veoma šturo, postojanje kamene crkve Svetih Kuzme i Damjana. Dakle, to nije bila župna crkva, ali evo, pokazuje nam da su ovdje stanovnici vjerovatno onda i uvelike štovali ovo dvojicu svetaca. U srednjem vijeku dolaskom Turaka razrušena i spaljena ova spomenuta crkva Sveti Kuzme i Damjana i zatim imamo nekakvo, ajde nazovimo ga zatišje, do uspostave same župe, odnosno do izgradnje župne crkve 1781. godine. Zanimljivo je spomenuti, do ustroja župe Drenje, naša sela Drenjanštine su pripadala župi Gorjani,
a onda opet po uspostavi župe Drenje nama su pripadali jedno selo Gašinci koje je bilo, dakle, pod našim patronatom sve do uspostave župe Svetoga Roka, satnica Đakovačka, gdje su oni onda odvojeni od nas i pripojeni spomenutoj župi. Što se tiče same župe, župa obuhvaća 12 mjesta. Dakle, središte župe je Drenje i kao moćnoga zaštitnika, odnosno patrona župe, imamo Svetoga Mihaela Arkanđela, evo, čiji je kip ovdje ispred župne crkve. A zatim imamo, dakle, po redu sela Kućanci Đakovački sa zaštitnikom Svetim Ivanom Nepomukom, zatim Preslatinci sa zaštitnikom Svetim Martinom biskupom, Paljevine sa zaštitnikom Svetim Andrijom apostolom, Potnjani sa moćnim zaštitnikom Presvetim Trojstvom, zatim Bračevci, Velika Gospa ili Uznesenje Blažene Djevice Marije na nebo, Bučje Gorjansko mučeništvo Svetoga Ivana Krstitelja, Slatinik Drenski, Sveti Stjepan Ugarski kralj, Mandićevac, Sveti Vinko, đakon i mučenik i Pridvorje, Sveta Barbara, djevica i mučenica. Imamo također još, nama spada i Podgorje i Borovik, ali oni nemaju izgrađenih sakralnih objekata, niti imaju svoje nebeske zaštitnike. Od nekakvih vrijednosti koje imamo ovdje u župi, dakle, svakako valja spomenuti u župnoj crkvi oltarnu sliku Svetoga Mihaela Arkanđela. Zatim imamo nešto što je u vlasništvu filijalne župe u Slateniku Drenskom. To je oltarna slika Svetoga Ilije Proroka koja se sada trenutno nalazi u muzeju Josipa Jura Strossmayera u Đakovu. Privremeno, jer je crkva u obnovi, pa će se onda naknadno, znači, ona opet vratiti na svoje mjesto. I isto tako želio bih spomenuti, možda nije baš nekakva povijesna vrijednost, ali svakako govori nam o nekakvom vremenu. To bi bila majka siročadi, dakle, drveni kip nepoznatog autora, koji je bio u naselju, sa tim naglaskom se govori Cigani, dakle, gdje je živjelo romsko stanovništvo, to je blizu Potnjana, gdje su onda za vrijeme NDH, evo, ti Romi spletom okolnosti pod ustaškim režimom završili u Jasenovcu, a taj kip je također, evo, sačuvan i smješten je također u spomenutom muzeju Josipa Jurja Strossmayera u Đakovu. Proteklih nekoliko godina dijelimo situaciju većine osobito ruralnih mjesta Slavonije, Baranje i Srijema, gdje se i sami susrećemo, evo, sa odlaskom mladih obitelji i mladih pojedinaca, samaca, koji, evo, za boljim životom odlaze najviše u Njemačku, Austriju, Irsku i u ostale zemlje. Međutim, evo, posljednjih godina, evo, možda je osobito ova godina potom specifična, imamo baš mlade obitelji, evo, koje se zadržavaju, dakle, i koje kupuju, dakle, imanja i kuće u našim mjestima, dakle, tako da imamo, evo, nešto više i krštenja. Imamo osobe, evo, koje se čak vraćaju iz inozemstva, dakle, od tih mladih obitelji. A inače, sama župa broji negdje oko 2150 vjernika. Što se tiče, evo, nekakvih posjećenosti euharistijskih slavlja, tu opet, rekao bih, dijelimo sudbinu, evo, i susjednih ruralnih župa. Dakle, nekako osjeti se taj pad vjernika na svetim misama osobito. I možda, evo, nedjeljom bude nekakvih 70-ak osoba, evo, recimo, na svetoj misiji ovdje u Drenju. Zatim, ovisi, evo, po filijalama, dakle, možda bude tako po
20, 30, 40, ovisi opet za koga je sveta misa. I odmah bih eto tu spomenio shodno tome, dakle, da se kao crkva, kao zajednica vjernika, evo, susrećemo sa velikim pastoralnim izazovima, a to je da nam jednostavno nestaju mladi koji tu i žive, dakle, mladi i djeca iz crkve, tako da ćemo morati, evo, pronalaziti nekakve nove metode kojima bi ih, evo, privukli u crkvu. Dakle, crkveni nauk ne možemo mijenjati, mi nismo kompetentni za to, ali evo nekakav novi pristup, nekakva nova prezentacija crkvenog nauka, što bi njima bilo privlačno i atraktivno, jer i crkva, evo, treba, koliko god se mi sami tome opirali, crkva ipak treba pratiti nekakve trendove, dakle, nove, evo, u kojima živimo. Što se tiče nekakvih radova, ovo sa što vidite izvana i vidjet ćete unutra, dakle, ovo što je obijeno, to smo dobili dopuštenje od konzervatorskog zavoda i to smo radili sami. Dakle, vjernici, eto, pod stručnim vodstvom i kontrolom povjerenika za radove, inženjera građevine Dinka Hrehorovića, a planovi kao takvi, dakle, crkva vapi za nekakvom sveobuhvatnom obnovom. Dakle, crkva od same svoje gradnje do današnjega dana nije nikada u cijelosti obnavljana. Evo, tako da trebala bi sveobuhvatna obnova. Cintor župne crkve Svetog Mihaela Arkanđela krase tri znamenitosti. Prvo imamo taj križ, nazovimo ga da krajputaš, čiji temelj se, evo, nagnuo, pa ćemo to, evo, uskoro i sanirati, dakle, i malo ga urediti da bude prikladan, da, evo, bude atraktivan svima koji, evo, tuda prolaze. I tu se iza mojih leđa nalazi drveni kip Svetoga Mihaela Arkanđela, našega moćnog zaštitnika. Inače, kip nabavljen negdje u periodu od 2015. do 2017. godine iz kolonije drvenih majstora iz Ernestinova. Njegovo podnožje i također ovo postolje na kojem se nalazi planiramo malo osuvremeniti, dakle, evo, isto tako prilagoditi da bude atraktivno. I tu sa moje lijeve strane, dakle, nalazi se špilja Gospe Lurdske. Ona je u dosta dobrom stanju, evo, to inače održavaju društvo žena, najviše društvo žena Slavonke, tu iz Drenja. A što se tiče, evo, uređenja samoga cintora crkve i župnoga dvorišta, nabavili smo i dobili plan za hortikulturno uređenje ambijenta, tako da to neće ići nekako na divlje, nego će to sve ići planski. I što se tiče sadnje drveća i nekakvih nižih nasada, dakle, tako da želimo da to doista bude jedan ugodan ambijent u kojem će se vjernici ne samo u crkvi osjećati kao u svome domu, nego i u crkvenome dvorištu. Zašto da ne? Župna crkva zaštićen je spomenik kulture, kao i orgulje koje se nalaze u crkvi, ali nisu u ispravnom stanju. Izuzetno mi je žao, dakle, što one nisu u uporabi, to već desetljećima. Dakle, jednostavno, eto, u lošem su stanju, također bi, evo, trebale sustavnu obnovu. A odakle one u našoj župnoj crkvi, evo, i to je zanimljivo pratiti, dakle, prema spomenici, prema, evo, nekakvim izvorima po kojima smo napravili te povijesne podatke, uspjeli smo doći do toga da su one u stvari poklon pokojnog biskupa Đakovačkoga Josipa Jurija Strossmayera našoj župi, a inače da su porijeklom iz Pečuške katedrale. Postoji mogućnost biskupija da je svake godine, ovaj, nekakvu mogućnost, dakle, za nekoliko župa da mogu, ovaj, ponuditi orgulje na restauraciju. Međutim, mi bismo
prvo trebali riješiti krovište i tako dalje, jer se urušava sam strop, dakle i od vlage pomalo i od starosti, pa upada u te svirale i u te sve registre. Tako da, eto, nadamo se u nekakvom budućem vremenu, dakle, da ćemo, eto, i njih obnoviti i da će biti ponovo u funkciji. Osim, dakle, ove oltarne slike i ovih kipova, dakle, na Božjim oltarima, imamo tu, dakle, sliku Svetoga Nikole Tavelića. Ovdje imamo sliku Svetoga Antuna, ovo iz novijeg vremena, slika Božjega milosrđa, dakle božanskog milosrđa, i dole u dnu ispod kora imamo sliku Svetog Leopolda Bogdana Mandića. Dolaskom u župu u srpnju 2017. velečasni Čaba je došao do neobičnog otkrića. Ovdje iza mene, dakle tamo do vrata u sakristiju, bile su postavljene ovaj podi i klupe, i to je bilo zaklonjeno u potpunosti, taj grob. Dakle, i tu smo, evo, sjedili i pjevali. I tad smo vidjeli, u stvari, nadgrobnu ploču koja je virila. Ja sam to sklonio i vidio da je to, u stvari, grob i nadgrobna ploča jedinoga župnika koji je sahranjen u župnoj crkvi. To je velečasni župnik Petar Rogić. Iako, evo, crkva nije baš zato, dakle, i nema više toga i nikad nije bila zato da se župnici pokapaju u samim crkvama kao takvima, dakle, da crkva samo bude mjesto molitve i mjesto razgovora, dakle, čovjeka i Boga. Eto, ipak se i ovo sačuvalo kao jedan povijesni spomenik, eto, vremena nekih koje je iza nas. Eto, ovaj natpis na nadgrobnoj ploči je pisan pomalo pjesnički, dakle, starim arhaičnim hrvatskim jezikom. Ovdje leži milosrdni, gostoljubni i svesrdni župnik Petar Rogić, zvani Drenja, pastir odabrani. Kad Mihojla Arkangela slavit biše njemu želja, sa župom se sjediniti, Bogu svom ovdje služiti. Tad predstavnik angel skora, njeg do neba odzva kora, nek se gori on raduje, a tijelo mu ovd stanuje. Sestra Anka tužno ovo, bratu meće zlatno slovo. Natpis je na nadgrobnom spomeniku u župnoj crkvi. Evo par riječi o velečasnom Petru Rogiću, dakle, jedinom koji je sahranjen ovdje u župnoj crkvi. U župnoj spomenici stoji da je rođen u Vukovaru 1811. godine. Učio je u Osijeku i Đakovu, a iz Đakova je stigao u Pečuh, gdje je zaređen za svećenika 7. kolovoz za 1835. godine. Bio je kapelan u župi Svete Elisabete u Popovcu u Šljivoševcima, a 1942. župnik u Veliškovcima, odakle prelazi u Petrijevce. Tu je dočekao dolazak biskupa Strossmayera iz Beča u Osijek i Đakovo. Iste godine pojavile su se demokratske ideje u čitavoj zemlji. Bunilo se protiv vlastele, pa je također i svećenik Rogić, već inače po prirodi nemiran i nepokoran, ustao s narodom protiv vlastelina, pokrovitelja svoje župe. Nakon ugašene pobune nije mu više bilo opstanka u toj župi. Budući da je upravo tada došao za biskupa u Đakovo Strossmayer, njegov davni i dobri znanac, vratio se Rogić u biskupiju zamijenivši se s Franjom Tagliherom iz Levanjske Varoše. Tu je bio do početka 1856. kad je prešao u Drenje, već bolestan. Htio se instalirati za drenjanskog župnika na blagdan Svetog Mihaela Arkanđela 29. rujna, ali u predvečer je toga dana umro, navršivši jedva 45 godina.
Vlastiti vinograd ostavio je Drnjanskoj župi kao zakladu s obavezom služenja 25 misa na njegovu nakanu. Zanimljivo je spomenuti i da je ova župa dala biskupa. On je sada krčki biskup, monsignor dr. Ivica Petanjak. Njegovi roditelji su bili prognani iz Zrinjani, otac je preminuo, majka je živa, tu živi u Drenju. Kao prognani iz Zrinjani prvo su doselili u Slatinik, a zatim su pravili kuću i doselili ovdje u Drenje gdje je Ivica, dakle, i odrastao. Ivica je sada krčki biskup i evo on i ja smo inače dobri prijatelji i ove godine evo imao i podjelu svete krizme ovdje u našoj župi. Župnu crkvu krasi oltar svetog Mihaela Arkanđela. Zanimljivo je evo i za vrijeme kanonske vizitacije prigodom posjeta biskupa Đure Hranića našoj župi i jednoga mladića studenta koji je svojevremeno pisao nekakve radove za fakultet o slikama oltarnim i o kipovima dakle, na području Slavonije, pa smo svi malo evo pokušali zagledati i iščitati da li postoji ime autora, da li postoji u spomenici ili na slici, međutim nekakvih podataka nismo uspjeli naći. Dakle, rekli bismo, oltarna slika je nepoznatog autora, ali evo oni koji se razumiju umjetnost kažu da je jako vrijedna. Što se tiče samoga oltara, dakle, oltara praktički nema. Ovo što se nalazi, dakle, na čem služimo svetu misu, odnosno Euharistiju, je u stvari menza, taj dio je znači odvučen od samoga oltara i služi kao oltar, odnosno žrtvenik. Sa strane imamo evo dva bočna oltara, dakle imamo Presveto srce Isusovo i tu je sveti Anton i sveti Josip i ovdje sa druge strane imamo bočni oltar sa likom Brezigrešnog srca Marijina i imamo tu još lik svete Elizabete Ugarske i svete Terezije Avilske, također nepoznatih autora. Dakle, stil je autentičan za stare crkve, dakle ove drvene rezbarije i to, dakle, to više liči na taj nekakav austrijski stil stari. Unutrašnjost crkve evo, odgovara u potpunosti potrebama i zahtjevima, barem za sada nas vjernika i vjernika iz okolnih sela, pa imamo negdje to možda 50-ak sjedećih mjesta i još toliko stajaćih. Župna slavlja pjevanjem animira župni zbor, čiji su članovi zapravo nositelji većine aktivnosti u župnoj zajednici. A u zboru nas je jako malo, trebalo biti više jedno 10-ak osoba. Pjevamo pučke pjesme, nešto malo i šansone, jer nam je to lakše. I evo jedno 5 godina mi vodimo ovaj zbor, ali to mi zajednički, nema tu voditelja. Više smo ekipa zajednička. Pjevanje za mene u župnom zboru znači jedan duhovni mir, jedno opuštanje sa gospodinom, sjedinjenje sa gospodinom. Meni sveta misa puno znači. Napunim bateriju kao kad mobitel stavite na punjač, tako je meni sveta misa. Ono, cijeli tjedan me ono drži ta energija, snaga, duh sveti. U meni bude i puno, puno mi znači sveta misa. I volim sudjelovati u svemu, u pjevanju. Pjevanje mi je najmilije. Kažu, ko pjeva dvostruko moli. Nadam se da je istina. Svi članovi zbora su uglavnom i čitači. Ima nas aktivnih jedno 4 i onda mijenjamo se. Uglavnom se mijenjamo, a u Mandićevcu čitam na svakoj misi. Ima još nekad, ako neko dođe čita, ako ne, pročitam sve. Nemamo sastanke čitača, ali imamo župnog zbora. Kad god možemo, sastanemo se, pjevamo sa župnikom, ona malo pomaže. Učimo neke nove pjesme,
ove neke nove pjesme, šansone, to nam je ono bliže srcu. A pjevamo i stare pjesme radi puka. Župnik nam puno pomaže, on jako lijepo pjeva. Kako je on došao, puno nas je pjesama novih naučio. I starih pučkih pjesama i tako da dobro funkcioniramo. Super. Sveti Mihael, zaštitnik ove župe, u ikonografiji se najčešće prikazuje kao ratnik s oklopom i ognjenim mačem ili kopljem, kako uništava sotonu prikazanog u obliku zmaja ili rijeđe prikazuje se kako drži vagu, kao onaj koji vodi duše u nebo i važe ih na posljednjem sudu. U narodu je poznat kao zaštitnik od sotonskih zamki i opsjednuća, a poznata je i molitva arkanđelu Mihaelu, pape Leona XIII. Sveti Mihovile arkanđele, brani nas u boju. Protiv pakosti i zasjeda đavolskih budi nam zaklon. Neka mu zapovjedi Bog, ponizno molimo, ti, vojvodo vojske nebeske, sotonu i druge duhove zlobne, koji svijetom obilaze na propast duša, božanskom krijepošću i jakošću u pakao strovali. Amen. U sklopu apostolskog pohoda pape Franje Indoneziji, koja je najmnogoljudnija muslimanska zemlja na svijetu, održan je međureligijski susret u džami Isti Kulal u Džakarti, koja je površinski najveća u jugoistočnoj Aziji. Svetom ocu je dobrodošlicu izrazio veliki imam Nasraduddin Omer. Zajedno su posjetili i tunel prijateljstva, odnosno podzemni prolaz koji povezuje džamiju s katoličkom katedralom uznesenja Blažene Djevice Marije. Značajan je trenutak bio i potpisivanje zajedničke deklaracije Isti Kulal 2024. u kojoj se poziva na promicanje vrijednosti zajedničke svim religijskim tradicijama kako bi se porazila kultura nasilja i ravnodušnosti i promicalo pomirenje i mir. U svom obraćanju papa je zahvalio velikom imamu na njegovoj toplini i gostoprimstvu, ali pozvao sve da idu putem zajedništva. Potičem vas da nastavite ići tim putem, da svi mi, svi zajedno, svatko njegujući vlastitu duhovnost i prakticirajući vlastitu vjeru, možemo hodati tražeći Boga i doprinoseći izgradnji otvorenih društava utemeljenih na međusobnom poštovanju i ljubavi koja je sposobna izbaciti tvrdoću, rigidnost, fundamentalizam i ekstremizam koji su uvijek opasni i nikad opravdani. Otkrimo da smo svi braća, svi hodočasnici, svi na putu prema Bogu, nadilazeći ono što nas razlikuje. Sveti Otac je također istaknuo kako ponekad mislimo da je susret između religija traženje pod svaku cijenu zajedničkih točaka između različitih doktrina. Međutim, taj nas pristup dovodi do razdvajanja, jer su dogme svakog religijskog iskustva različite. No ono što nas zaista spaja je stvaranje veze između naših različitosti. Pobrinuti se da se njeguju veze prijateljstva, pažnje i reciprociteta. To su odnosi u kojima se svatko otvara drugome. Odnosi u kojima smo predani zajedničkom traženju istine, učeći jedni od drugih u religijskoj tradiciji, kako bismo zadovoljili međusobne ljudske i duhovne potrebe. Neka nitko ne popusti pred čarima fundamentalizma i nasilja. Neka svi budu opčinjeni snom o slobodnom, bratskom i miroljubivom društvu i čovječanstvu. Hvala vam. Hvala vam na vašem lijepom osmijehu. Na kraju programa razmijenjeni su pokloni kako bi ovaj povijesni događaj za cjelokupno stanovništvo Indonezije ostalo zabilježeno. Katolička osnovna škola u Sisku otvorila je svoja vrata za javnost 2. rujna i tom prilikom omogućila svima zainteresiranima prvo razgledavanje novouređenih prostora škole. Među prvim posjetiteljima bio je osnivač škole sisački biskup Vlado Košić, koji je u pratnji svojih najbližih suradnika i izvođača radova Davora Vrbaneka obišao školu te pozdravio sve prisutne. To je spoj i tradicije i
naše brige za obitelj, ali i za djecu i mlade. I misao o budućnosti je sigurno ta koja nas vodi kada osnivamo katoličke osnovne ili srednje škole u našoj domovini. Neki se tomu čude i zapravo osporavaju pravo katoličkoj crkvi da sudjeluje u javnom životu, što nije u redu, zato što mi imamo po ugovorima između Svete Stolice i Republike Hrvatske pravo, dakle, sudjelovati u odgoju, odnosno obrazovanju u predškolskim, ali i školskim ustanovama, osnovne, srednje i visoke škole. I evo, ima tih već škola puno po Hrvatskoj, tako da, recimo, samo susjedna Požeška biskupija ima 5 takvih, što osnovnih, što srednjih škola, imamo u Šibeniku, imamo u Zagrebu, Rijeci, mnogo je već ti Varaždinu takvih škola i mi smo željeli jednostavno dati tu jednu poruku da smo mi ovdje i da mi imamo pravo na javnost. Evo, to je nešto što, nažalost, nam se osporava, a nisu s toga svjesni ni katolici, njih treba probuditi i njima treba reći, pa ne bojte se, nismo mi sad pod nekom čizmom nekih ideologija i ponovno različitih progona koji se neprestano događaju u odnosu na neke kršćanske vrijednosti. Mi želimo te svoje vrijednosti učvrstiti. I premda to razumljivo, ne može biti nekakva druga škola, neki drugi kurikulum, nego onaj koji je propisan. Dakle, ne postoji, ne znam, katolička matematika ili fizika. Znači, to su predmeti koji moraju biti odrađeni i predano znanje u njima, đacima, kao i u svim drugim školama po propisima i programima Ministarstva znanosti, obrazovanja i mladih. Biskup Košić objasnio je zašto je važna prisutnost jedne katoličke osnovne škole na ovim prostorima. Mi možemo dati jedan duh, možemo dati tu jednu vrijednosnu nekako ljestvicu koju trebaju djeca usvojiti od malena, a to znači da je to, recimo to tako, gajanje katoličkog identiteta. I zato su naše škole važne i potrebne. Ja sam, dakle, imenovao časnu sestru za ravnateljicu osnovne škole. Još trebam imenovati jednog svećenika za duhovnika, tako koji će doći, možda imati mjesečno neke male duhovne obnove, ali sigurno da će vladati tu jedno kršćansko ozračje i da će ti đaci koji će tu rasti, stjecati znanje i rasti u tim spoznajama, biti ujedno i usmjereni prema crkvi kao ustanovi koja je prijateljska, koja im pomaže, koja je uz njih, upravo da oni stasaju u dobre, kvalitetne ljude. Ravnateljica škole sestra Smilja Čirko istaknula je kako je otvaranje ove škole bio dugogodišnji san monsinjora Košića, koji se ove jeseni napokon ostvario. Ove godine krećemo samo s prvim razredom. To nam se čini najbolje da u tom duhu u kojem počnemo u prvom razredu, da se taj duh proširi do osmih, do velikih razreda. Jako smo zadovoljni odazivom ljudi ovdje u Sisku, s obzirom da nismo do ovaj tjedan dobili sve potrebne papire za školu. Bili su ovih dana dani otvorenih vrata ovdje u našoj školi i bio je jako veliki interes djece. Zapravo, kako smo od 3 sata do 19 nismo mogli sjesti. Stalno su roditelji dolazili i djeca su dolazila. I evo, hvala Bogu, već za nagodinu imamo za drugi razred, odnosno za ponovno prvi razred, imamo upisan dovoljan broj djece. To je jedna velika novost ovdje za Sisak i mislim da će to biti jedno veliko osvježenje za sve naše obitelji koje žele da u katoličkom duhu odgajaju svoju djecu i da zapravo imaju jedan vrijednosni sustav kroz svoj život. To je jako važno. Znate, nama je obitelj prevažna, a u ovom cijelom našem programu koji obuhvaća odgoj u katoličkoj osnovnoj školi je zahvaćena cijela obitelj. Od oca, majke, djeda, bake, zapravo svi su uključeni na svak na svoj način kroz cijelu godinu koja prati i liturgiju, što nam je jako važno. Naš papa Franjo je počeo sa obilježavanjem djedova, dana djedova i baka, dana obitelji. Stavlja se naglasak kako su svi
u obitelji jako važni. Poseban interes izazvao je dolazak časnih sestara kćeri Božje ljubavi iz Petrinje, koje su se zajedno s ravnateljicom škole okušale u igri školice, jednoj od aktivnosti pripremljenih za najmlađe posjetitelje. Među posjetiteljima bile su i brojne obitelji s djecom. Inače radim u obrazovanju i znam da su sve škole kvalitetne, ali moram reći, kad sam čula prvi glas da bi se škola mogla otvoriti, sam na velika koljena pala da to se zbilja dogodi u našem gradu. A odluka da dijete upišem u katoličku je bila prirodna. Prvo zbog vrijednosti koje katolička škola nudi, zbog obrazovanja, jer sam sigurna da će dijete ovdje dobiti vrhunsku naobrazbu, da će se ulagati u sve aspekte dječjeg života, kako moralne, kako znanstvene, fizičke, sve što treba, tako da sam sigurna da nisam pogriješila u odabiru i da će moje dijete ovdje biti vrlo sretno. Ova škola želi pružiti svojim učenicima spoznaju da crkva nije u nekom zrakopraznom prostoru, već je tu na zemlji među njima, jer i učenici jesu crkva, poručio je biskup Košić. Uoči Boris Hanžeković memorijala, svjetskog atletskog mitinga koji organizira najtrofejniji hrvatski atletski klub Dinamo Zrinjevac, održan je BHM Warma, svečana priredba na kojoj se dodjeljuju stipendije najperspektivnijim mladim hrvatskim atletičarkama i atletičarima. Već prošle godine stipendistice su bile Jana Koščak iz atletskog kluba Sloboda Varaždin, koja je u međuvremenu postala svjetska juniorska prvakinja u sedmoboju na svjetskom prvenstvu u Limi, Mia Wild iz atletskog kluba Slavonija Žito Osijek, koja je na istom natjecanju osvojila srebrnu medalju na 100 metara prepone, te Vita Barbić iz atletskog kluba Dinamo Zrinjevac, koja je na europskom mlađe juniorskom prvenstvu u Banskoj Bistrici osvojila zlato u bacanju koplja i broncu u bacanju diska. Definitivno ovo je najbilo uzbudljivije, najužurbanije, najteže ljeto do sada u sportskoj mojoj karijeri. Ovo nije baš preduga, ali hvala Bogu već je sada dosta uspješna bila, pogotovo ovo ljeto na 18. europskom prvenstvu sam nastupala u disku i u koplju, bolje nego što sam očekivala. U disku sam osvojila broncu, a u koplju čak zlato. I to ljeto se nastavilo sada na svjetskom prvenstvu u Peru, gdje možda nije prošlo bolje od očekivanja, ali definitivno sam jako zadovoljna sa četvrtim mjestom na natjecanju za stariju kategoriju. To je bilo jedno jako veliko iskustvo za mene, za moju te karijeru koja počinje. I stvarno sam presretna da sada mogu svoju ovu sezonu završiti na velikom natjecanju kao što je Boris Hanžeković Memorial. Nadam se da ću uspjeti još ovaj zadnji dio sezone odraditi kako treba i pokazati sebi koliko mogu, jer nakon u Peru što nije bilo toliko dobro ispalo sve, nadam se da ću na Boris Hanžeković Memorialu pokazati najprije sebi da mogu napraviti sve za što sam trenirala. Troje novih stipendista su Roko Farkaš, Eva Barbarić i Jan Ferina, koji su ove godine također ostvarili odlične uspjehe na velikim natjecanjima. Naš najbolji desetobojac Roko Farkaš iz atletskog kluba Sloboda Varaždin postao je svjetski juniorski prvak u skoku u dalj na svjetskom prvenstvu u Limi. Eva Barbarić iz atletskog kluba Mladost je na europskom mlađe juniorskom prvenstvu u Banskoj Bistrici osvojila srebro na 400 metara prepone, a Jan Ferina iz atletskog kluba Agram je na istom prvenstvu osvojio brončanu medalju u bacanju kugle. Stipendije su dobitnicima uručili predsjednica atletskog kluba Dinamo Zrinjevac Ana Hanžeković-Krznarić i projekt menadžer Boris Hanžeković Memorijala Natko Bošnjak. Ne kaže se bez veze da je atletika kraljica sportova i zbilja je ono, vidjelo se i nedavno na održanim olimpijskim igrama u Parizu da je atletika ta koja nosi cijele olimpijske igre. Nekad je ona nepravedno nagrađena sa ove financijske strane i zbog toga se događa da mnogi mladi talentirani sportaši odustanu. I ne znači to da im samo treba financijska potpora, već da treba potpora od nekih uspješnih ljudi što vidimo danas, da su tu bili Damir, da je tu bio Martin Sinković i mnogi drugi osvajači velikih međunarodnih natjecanja i to njima puno znači. Evo, mi smo im htjeli pokazati da i sa ovom skromnom stipendijom, ali i s našom potporom, da mogu računati na nas, da i mi možemo biti neka odskočna daska, prvo međunarodno natjecanje gdje će oni nastupiti. Evo, drago nam je da evo, ove godine četvero njih nastupa u glavnom programu, što je zbilja njima jedan postreh za daljnu karijeru.
Organizatori poručuju da će Boris Hanžeković memorijal i narednih godina stipendijama najtalentiranijim hrvatskim atletičarkama i atletičarima nastaviti ispunjavati svoju društvenu zadaću i poticati razvoj hrvatske atletike.